U povodu 22. maja, Dana policije Tuzlanskog kantona, danas je u Tuzli upriličena preskonferencija za medije na kojoj su između ostalo učešće uzeli premijer Tuzlanskog kantona Bahrija Omihanić, ministar MUPA Tuzlanskog kantona, ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Midhat Dobrinjić te policijski komesar Fadil Šljivić. Obilježavanje 22. maja u Tuzli započelo je tradicionalnim polaganjem cvijeća na spomen obilježje poginulim pripadnicima policije. Fadil Šljivić, policijski komesar MUPA Tuzlanskog kantona. Pa evo, mi smo u teškim vremenima, znači, svoje slavlje uskladili sa trenutnom situacijom, tako da je to bilo skromno. Ono što smo po protokolu zamislili, to smo zrali kad su pitanje sportske aktivnosti, čuli malo futbalu, streljaštvo, vazdušnoj pušci, u pištolju, odbojka za žene, šah i tako dalje. Pored toga izvršili smo obilazak, znači, mezara svih naših poginulih pripadnika. I jučer se izvršili prijem porodica, ja i ministar Kosovo, kad stavi porodica naših poginulih boraca i penzionera. Pored toga, znači, onaj danas smo izvršili polaganje cvijeća ovdje ispred naše zgrade, gdje su učestvovali onaj članovi vlade, znači sa premijerom, kao i predstavnici Skupštine Tuzlanskog kantona. Osim toga, znači, mi smo u ovim teškim vremenima, nakon donošenja odluke o proglašenju, odluke vlade o proglašenju stanja elementarne nepogode, mi smo bili sa sav operativni sastav službenih uprave policije, negdje oko 1500 policajaca koji su se dali prvenstveno u borbu protiv vodene stihije, gdje smo već veliki broj ljudi spasili u poplavu, prvenstveno na području općine Živince, na području općine Lukavac i na području općine Tuzla, jer su i Kaleci gdje su bili najizraženije poplave. Spasili smo veći broj života ljudi. Nakon toga pojavili se izvješta gdje smo sam policijski sastav angažovali na spašavanje kako života ljudi iz kuća koji su zavačene klizištima, tako i u zaštiti njihovih imovine, njihove od krađa, što to i danas činimo, znači imamo nekoliko mjesta gdje su totalno sela iseljena, gdje smo morali i još uvijek štitimo njihovu imovinu od krivičnih djela krađa. Također svakako je bilo puno posla oko regulisanja saobraćaja, obzirom da je veliki broj saobraćajnica poplavljen, gdje smo na svim tim mjestima dakle postavili policijske službenike i iznalazili alternativne metode, kako bi se saobraćaj odvijao, odnosno kako ne bi život stao, prvenstveno kad su pitanje pružanje hitne pomoći, prolaska civilne zaštite, službi civilne zaštite, prolaska vatrogasne jedinice i svakako prolaska određenih transportnih sistema za održavanje termoelektrane i sličnih civilnih važnih subjekata. Veliki je broj službenika policije MUPA Tuzlanskog kantona i ove godine redovnim i operativnim radom na terenu obilježio je 22. maj, koji se 17 godina obilježava kao Dan policije Tuzlanskog kantona, odnosno od 1997. godine, kada je na predlog vlade Tuzlanskog podrinjskog kantona Skupština Tuzlanskog podrinjskog kantona donijela zakon o unutrašnjim poslovima i od tada pa do danas 22. maj obilježava se kao Dan policije Tuzlanskog kantona.